Tak kako si, trostruka 222, broj svemira koji te prati u ovoj vibraciji. I vrijeme je da pronađeš svoju unutarnju ravnotežu, jer će se ta unutarnja ravnoteža odraziti na vanjsku. Molim te da se povežeš s praksom smirenosti i da imaš strpljenja, da vježbaš smirenost. Promatraj svoje trenutne odnose, jer su ti odnosi odraz odnosa koji imaš prema samome sebi. Ono što nam se ne sviđa kod drugih ljudi može biti sjajan alat za samootkrivanje i osobni razvoj. Kaže se da ono što mi se ne sviđa kod tebe ispravljam u sebi. Kada se mi promijenimo, naša se okolina također mijenja. Ne troši svoju energiju na negativnosti, već cijelu situaciju prihvati kao priliku za učenje. Imaj na umu da se ništa ne događa slučajno i da sve ima svoj razlog, a zbog nekog će se razloga dogoditi nešto što će te nagraditi. Vjeruj u taj proces i kreni dalje. Rekao bih ti da se pripremiš na nešto, jer ne znam je li to vijest, je li to približavanje neke osobe, je li to kretanje nečega, nešto će se tamo dogoditi. Može biti da ti uvodiš određeni red i da taj red natjera drugu osobu na reakciju, ili ti također mijenjaš stav i druga osoba prepoznaje nešto te također mijenja svoj stav. Idemo vidjeti što nam kažu anđeli rak. Već znaš da su ovo generalizirana čitanja, možda trebaš osobno čitanje sa mnom, zato možeš otići na web stranicu. Tamo uvijek vidiš ovdje u videu adresu, a osim toga imaš komentar pričvršćen na svom znaku kako bi otišao izravno na stranicu. Kakav nered u prošlom čitanju s tom riječi koja mi nije izlazila i neću je ponovno izgovoriti jer ću se opet zaplesti. 2 maceva, paš maceva, puno razmišljanja, 9 pehara. Pa pazi kako razmišljaš i kako ćeš odlučiti, jer od onoga što odlučiš i od načina na koji razmišljaš ovisi sve, ovisi hoće li se tvoja želja ostvariti. Obrati veliku pozornost, bit ćeš pred 2 puta, ali postoji samo jedna opcija. Zamolit ću te da prestaneš toliko razmišljati, da djeluješ, da se prepustiš, da odlučiš ono što čini da se osjećaš najugodnije. Jer ostati u toj mrtvoj točki ili slijepoj ulici neće te odvesti ni na jednu ni na drugu stranu, ostavit će te tamo. I možeš propustiti priliku jer se sve događa s razlogom. Dakle, život te danas stavlja pred ono što bi mogla biti situacija koja te drži u određenoj neodlučnosti, ali molim te da je ne izbjegavaš, da je više ne izbjegavaš i da ne nastaviš razmišljati, da pokušaš balansirati ovo pitanje s osjećajem, s onim što osjećaš u vezi s tim. Ako je uključena neka osoba, ako je u pitanju posao, ako je neka x stvar, zar ne? Pa, odluči na temelju što je moguće veće mentalne smirenosti, što je ono što ti je najostvarivije. Jer u konfuziji, pošto osjećam da ti je teško odlučiti, zamolit ću te da ako ćeš odlučivati, odlučiš iz svoje slobodne volje i bez daljnjeg razmišljanja djeluješ, jer ćeš tada vidjeti da sve teče. Možeš se otvoriti prema razgovoru, možeš se otvoriti prema dogovoru, možeš se otvoriti prema pomirenju ako je to slučaj, ili pronaći izlaz pred problemom ili sukobom koji do danas ne uspijevaš vidjeti kako riješiti. Zato će do tebe stići informacije, stići će vijesti, daće ti kao onaj mentalni predah. Sve ovo što ti govorim, što može stići ili da ti potražiš vijest, potražiš informaciju, imaš više znanja o uzroku kako bi donio tu odluku. Tada ćeš imati tu mentalnu jasnoću, bit ćeš na oprezu i tada ti neće biti teško donijeti odluku. Ali u međuvremenu znaj da počinješ ulaziti u razdoblje promatranja, strategije, budnosti, učinkovitosti i mentalne bistroće. Izlaziš iz tog 2 mačeva, nema sumnje. Netko se približava s potrebom za razgovorom. Netko se približava da ti nešto kaže. Može biti da ti želi reći što osjeća, može biti da želi napredovati u vezi s nečim nakon što je napravio analizu. Može biti nešto što ima veze s drugim područjem koje nije povezano s osobom od interesa. Ono što ti moram reći je da ćeš biti pred onim što bi moglo biti početak neke vrste projekta gdje ćeš također morati odlučiti i tamo ćeš morati analizirati i morati biti vrlo objektivan. Zato je toliko važna mentalna ravnoteža u ovoj situaciji, analizirati, razmišljati, zbrajati, kalkulirati, načini snalaženja, novi akcijski plan, različite strategije, istraživati, ne biti na društvenim mrežama. Možda
ima veze s tim ne biti na društvenim mrežama. U slučaju da očito radiš na društvenim mrežama, za tebe su one u ovom trenutku dobar izvor prihoda ako je to slučaj. I ovdje imaš 9 pehara. 9 pehara je karta koja nam govori o onome što stiže, što željno iščekujemo i što smo namjeravali. Dakle, sve će ispasti savršeno, sve će biti usklađeno s tvojom željom, s tvojim snovima i povrh toga s onim što te povezuje sa srećom. Također, karta 9 pehara pojavljuje se kada se netko osjeća posebno mirno i sretno na emocionalnoj razini, a ono što ti možda nedostaje da upotpuniš tu sreću došlo bi ruku pod ruku s ovom vješću. Idemo vidjeti što nam kažu karte. Pa ovdje imam 8 pentakla. Karta 3 mačeva i karta cara. Ono što nam ovo jasno govori je da ti donosiš odluku na temelju ovoga, zar ne, 3 mačeva. 3 mačeva nije karta koja nam govori samo o boli zbog veze koja nije uspjela ili o osobi koja nas je lagala ili o osobi koja nas je prevarila, koja nam je bila nevjerna. 3 mačeva je trenutak kada je osoba sposobna shvatiti da joj to iskustvo iz prošlosti ili ta situacija iz prošlosti koja joj je stvorila bol poslužila upravo kao iskustvo da bi u sadašnjem trenutku mogla donijeti odluku slobodno od sumnji, slobodno od krivnje, od kajanja i očito unoseći svu ljubav u to pitanje. Dakle, ono što ćeš odlučiti ima veliko emocionalno opterećenje, očito i u igri je to tvoje emocionalno zdravlje. I ima veze s nečim što želiš dušom. Dakle, 3 mačeva je ta karta koja nam govori da u ovom trenutku postoji veliko olakšanje s vaše strane za vas u vezi s emocionalnim iscjeljenjem koje ti treba u životu, koje bi očito moglo doći od rješenja koje ćeš ti samo potražiti u vezi s tom odlukom i preuzimanjem ovog puta usklađenog s napretkom. Kao prvo, moram ti reći da je to usklađeno s napretkom, s gospodarskim rastom, s rastom posla, s ekspanzijom, s potrebom da se ti osobno širiš, da budeš najbolji moguć u zadatku koji obavljaš, a to će očito kao rezultat imati bolje ekonomsko priznanje. Dakle, biraš put osnaživanja, materijalne sigurnosti, znanja, mudrosti i učenja i uspinješ se. Očito ideš prema gore, u to nema sumnje. Također ideš prema gore s nekom vezom, jer ako želiš obnoviti svoj život na emocionalnoj razini, ovdje postoji osoba koja je spremna biti prisutna, učiniti nešto ozbiljno. To je kar. Osjećam da je za mnoge od vas to netko novi, jer postoji 3 mačeva, zar ne, i 8 pentakla. U tebi raste nešto osjećaj, emocija. Prije novi osjećaj, zahvaljujući približavanju ove osobe koja je previše sigurna, ponekad previše radikalna, ali ne prestaje biti netko tko će uvijek biti tu da ti pruži svoju podršku i uz to svoju stabilnost u svim aspektima, jer on je kar. I nije da ćeš biti s nekim jer te može ekonomski uzdržavati, ne, on je kar. Želim ti reći da s osobom koja je pod arhetipom kao što je kar nije vrijeme ni za gubljenje vremena, niti da ti njemu gubiš vrijeme, a kamoli njegovu energiju, njegov novac i njegov život. Dakle, pružit će ti najbolje od sebe kako bi ti njemu dao najbolje od sebe i kako biste mogli izgraditi odnos na nečemu čvrstom što ima mnogo težnji prema budućnosti. Isto ako ti pokušavaš napredovati i uspinjati se kako bi postao ovaj car, zar ne? Nema govora da ćeš imati radikalan trijumf pred onim što je mogla biti situacija koja te devastirala u prošlosti i koja ti danas služi kao iskustvo da se konačno pretvoriš u ovog cara. Bez daljnjega zauzimat ćeš povlašteno mjesto na poslu, na razini pozicije, na razini onoga što je cijeli tvoj život, jer ovdje zaista vodiš svoj život vrlo organizirano, radit ćeš neku vrstu promjene plana, neku vrstu promjene navika. Može biti da se tvom životu pridruži ono što bismo vidjeli kao tvoju sposobnost u ovom trenutku da pronađeš taj red. Imaš potrebu imati red u svom životu. Dakle, ovo dolazi na neki način da ti pomogne da možeš pronaći taj red. Kako ga postići? I kako se organizira da ti novac potraje, da tvoj posao bude optimalan, da možeš spojiti posao sa studiranjem, sa svojim svakodnevnim obvezama. A uz to ovo donosi sigurnost na poslu, organizaciju i ambiciju i mjesto vodstva u nekoj situaciji u kojoj se očito predstavljaš kao kar.
Dakle, ti nešto želiš, a ako nešto želiš i postoji kar, znaj da ako se organiziraš i uložiš snagu volje, sve će to doći, upravo to što toliko želiš i priželjkuješ. Nemam sumnje da će te netko htjeti osvojiti jer je kar tu u blizini. A tu je i osoba koja te podržava s druge strane. Dobro, okrenulo se 6 štapova samo od sebe. I ovo je potpuno potvrđeno, ovo je brutalan znak tvoje pobjede. Postoji osoba koja te želi podržati, želi ti pomoći s nekog mjesta, može biti čak i na poslu, može biti na ekonomskoj razini, može biti kroz savjet, može biti na 1000 načina, da, sve dobro. Ono što uvijek car donosi vrlo dobre stvari, a imati cara je nešto što bismo svi htjeli imati na ovaj način, zar ne? I može biti da zahvaljujući tom caru postižeš uspjeh. Može biti da te ova figura, ovaj kar prati od ranije ili si zahvaljujući tom caru ti sada osoba koja jesi, zar ne? Zato nam 6 štapova koji se tamo sam pojavio govori o slavlju zbog tvog uspjeha u nekom zadatku. I priznanju koje ti daju drugi, priznanju koje ti daju ostale osobe za ono što radiš. Možda te netko priznaje iz kvalitete cara, odnosno možda te netko priznaje kako bi ti postao kar. Ti pridaješ veliku vrijednost nekome u svom životu i to je također prepoznato, cijenjeno i bit će također razlog pobjede za tebe. Idemo vidjeti što nam kažu anđeli obilja. Moć molitve. Stvar je u tome što znam da se jako povezuješ s vjerom, imaš puno vjere. Dakle, ovdje ovaj 9 pehara ima veze s tim. To je molba za koju se osjeća da je upućena u vašim životima. Obrati pažnju, stavi ovu situaciju u Božje ruke kako bi on poboljšao, kako bi je iscijelio. I ostani otvoren za čuda, jer kaže da su resursi neograničeni i dolaze s neba. Nebo se otvara da se tvoj život ispuni čudima, rak. Kaže mi da ljubav i odgovori čekaju tvoje molitve. Pobrini se da djeluješ prema božanskom usmjerenju koje ti Bog pruža kao odgovor na tvoje molitve. Ti ćeš imati znakove ovoga. Ti dobivaš određene znakove da te Bog sluša. Idemo se povezati sa svom tom energijom i ovo ostaje određeno rak. Volim te jako puno i ne znaš koliko želim da ti se ovo dogodi. Sve blagoslove tebi danas i uvijek.